U zadnje 24 sata imamo 9157 novozaraženih osoba. U odnosu na tjedan dana ranije nije znatno povećanje za 99, ali ipak je povećanje. Ono što je loše da i dalje je postotak pozitivnih među testiranima, kojih je jučer bilo 19.786, visok, odnosno točnije 46.28%. Stopa incidencije je visoka, 1.989. Sjećate se da smo svjedočili da je pred kratki period bila ispod, pala ispod 1.000, sad smo ponovno na 1.989. Ono što je važno spomenuti, da je danas hospitaliziranih 1.755, što je 67 manje nego jučer. Imamo na respiratoru 216 osoba, što je 4 manje nego jučer. To je možda najznačajniji element iz mojeg današnjeg vama priopćenja, iz razloga što još uvijek, da kao posljedica djelovanja omikrona, dakle, nemamo povećani broj hospitalizacija. Mi smo, kao što znate, u onom vremenskom intervalu od 2 do 3 tjedna, kada broj hospitaliziranih počne pratiti dinamiku ili pada ili povećanja broja novozaraženih, tu sad negdje. Ukoliko bi ovako stanje ostalo još tjedan dana, osobno bi bio jako optimističan. Međutim, još uvijek smo na granici toga da možemo reći da omikron neće polučiti i povećan broj hospitalizacija, poglavito s obzirom na naš stupanj procijepljenosti i poglavito starije populacije, to je uvijek veliki problem. Evo, onda ću preskočiti s obzirom da ne želite sve. Reći ću vam da, dakle, na brzim antigenskim testiranjima do sada je bilo pozitivnih 23.697, dakle, znatan broj naših sugrađana. Ukupno je učinjeno 1.217.913 brzih antigenskih testiranja, a to, zapamtite taj podatak, jer ću vam kasnije ga prenijeti na jednu drugu temu koja će vas vrlo vjerovatno zanimati. Dakle, postotak pozitivnih je visokih 1.93%. Čuli ste brojke cijepljenja, to vam neću ponavljati, ali ono što želim reći je da se nalazimo doista u izazovnom trenutku, gdje u cijelom svijetu raste broj novozaraženih i da svi sa velikim nestrpljenjem i neizvjesnošću očekujemo da li će početi rasti broj zaraženih, odnosno teško bolesnih naših sugrađana. Stoga je epidemiološka struka, koja od početka ove ugroze vrlo jasno vodi politiku odgovora na velike izazove koje su pred nama, odlučila promijeniti strategiju testiranja. To se ne dešava samo u Hrvatskoj. Naime, novi zahtjevi koji su pred nama, pred našim bolesnicima, to je da osiguramo brzo testiranje, su tu. Na njih na neki način moramo odgovoriti. Stoga svjedočite da je pred dva dana bio sastanak u Ministarstvu zdravstva sa ravnateljem Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, sa ravnateljem Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, da dogovorimo koncept nove strategije. Ono što čemu svjedočimo uvođenju brzih antigenskih testova, da se do sada brza antigenska testiranja vrše u 1561 ustanovi. Samo javnozdravstvenoj ustanovi, uključujući naravno i neke privatne inicijative koje su dobrodošle. Od toga 370 ordinacija obiteljske medicine je radilo taj posao u ovih nekoliko tjedana i mjeseci, 558 stomatoloških ordinacija i 17 ordinacija pedijatri. Dakle, ukupno 995 ordinacija obiteljske, odnosno primarne zdravstvene zaštite, do sada se vršilo testiranje. Ukupno je učinjeno 125.000 testiranja i do sada nismo imali dojavu, a u obratili smo pažnju na to da li je došlo do miješanja pacijenata, da li je došlo do nekakve zaraze kada se miješaju oni bolesnici koji su potencijalno pozitivni i oni koji dolaze zbog drugih razloga. To je zato što naši liječnici znaju svoj posao i znaju da je to prihvatljivo i moguće prevenirati. Stoga, moj zadatak kao ministra je organizacijski odgovoriti na zahtjeve struke. Struka je vrlo jasno rekla da moramo povećati kapacitete testiranja. S obzirom da znate da sam i neki dan rekao da je epidemiologa u Hrvatskoj oko 150, isto tako da svi županijski zavodi za javno zdravstvo svjedoče ekstremnim opterećenjima, potpuno je jasno da u tom segmentu ne možemo tražiti novi iskorak. Bolnice su opterećene drugim načinom tretiranja bolesnika, dakle liječenjem, ne dijagnosticiranjem.
rade drugu djelatnost, ali i uz to testiraju. I u tom segmentu, s obzirom na preko 850 tisuća prekovremenih sati u samo u prošloj godini na račun COVID-a, vrlo je izvjesno da ni u tom segmentu ne možemo tražiti na neki način povećanje kapaciteta. Ono što smo mislili da možemo i da moramo napraviti je omogućiti da svi liječnici obiteljske medicine koji imaju svoje osiguranike upravo i brinu za te osiguranike. Ja znam da su oni opterećeni, o tome sam govorio neki dan. Znam i zahvaljujem na ekstremnom doprinosu koji su dali do sada. Ali, mi nismo u normalnim vremenima. Mi smo u izazovnim vremenima proglašene svjetske epidemije. Zbrinjavanje epidemije i davanje odgovora na istu naš je primarni zadatak. Dakle, mi moramo na neki način izvršiti prioritizaciju naših obaveza. U tom kontekstu, akutno ugrožavajuća stanja, krvarenja, infarkti i neke druge stvari su prioritet. Nakon toga dolazi djelovanje na planu epidemije. Dakle, brzina detekcije novozaraženih je jedan od elemenata koji sprečavaju brzo širenje. I to nam je cilj. To je bio cilj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koje je Ministarstvo zdravstva predočilo taj organizacijski problem, a mi smo ga nastojali riješiti u okviru javnozdravstvenog sustava. Prema to.